gđa. Dalija Orešković, Klub zastupnika Centra i GLAS-a. Izvolite. Hvala predsjedavatelju, uvažene zastupnice i zastupnici. Često govorim da kraj HDZ-ove države neće doći onog trena kad se HDZ makne s vlasti, već kad se promijeni ustroj institucija koje je HDZ osmislio. Među tim institucijama pravosuđe i tijela unutar sustava pravosuđa imaju posebnu težinu. Državno sudbeno vijeće i Državno odvjetničko vijeće, s obzirom na svoje ovlasti, ulogu, zadaće, s obzirom na onu osnovnu ulogu regrutiranja pravosudnih dužnosnika, dakle državnih odvjetnika i sudaca, kontrolu nad njihovim radom, a onda i praćenje njihovog izlaska iz sustava, ima doista poseban značaj. To bi trebala biti kičma, kičma pravosuđa. Ovako ustrojeno Državno sudbeno vijeće i Državno odvjetničko vijeće nije takva kičma, već je obična špagica s kojom sa ovakvim izmjenama i dopunama izvršna vlast dirigira i vuče ih onako kako njima paše. Niti prije nismo imali dobro osmišljen sustav i žao mi je što kad je SDP imao priliku nije to suštinski promijenio, a sada se pod dirigentskom palicom HDZ-a taj sustav dodatno urušava. Mi smo zabili zadnje čavle u lijes neovisnosti pravosuđa onog trena kad smo uveli sigurnosne provjere sudaca i državnih odvjetnika. Odavno se zalažem da ova dva tijela, dakle Državno odvjetničko vijeće i Državno sudbeno vijeće, reorganiziramo na način da prije svega promijenimo sastav i članstvo, odnosno da od postojećih 11 članova iz tog vijeća maknemo dva saborska zastupnika koji u tim tijelima sjede, a isto tako i dva sveučilišna profesora, te da oni suci i oni državni odvjetnici koji će činiti članove ovog tijela te svoje funkcije obavljaju u punom radnom kapacitetu profesionalno, a ne u nekoj kvoti od njihove osnovne dužnosti, kako bi te svoje zadaće doista obavljali na način da se vide i rezultati. Rezultata sada zapravo nema. Pogledajte broj stegovnih postupaka, pogledajte broj navodno provjerenih imovinskih kartica. Pročitajte za početak izvješća koja kažu da će se provjera imovinskih kartica državnih odvjetnika uspostaviti kada se za to steknu uvjeti, samo što ćemo prije i lakše dočekati Godoa nego ispunjenje tih uvjeta. Dakle, ukratko ću obrazložiti i pokušati naznačiti osnovnu ideju amandmana koje sam na ova dva zakona podnijela. Prije svega, s obzirom da kroj izmjena i dopuna nije zamišljen tako da mijenja ustroj tijela, svugdje gdje se spominje bodovanje kandidata, bilo da se radi o državnim odvjetnicima ili sucima, predlažem da u tom bodovanju saborski zastupnici i sveučilišni profesori ne sudjeluju. Evo, uz dužno poštovanje onim saborskim zastupnicima koji imaju neko pravno znanje, kakvo takvo, mislim da ovi ostali doista ne bi trebali sudjelovati u onom sadržaju provjera kako je to zakon zamislio. Naime, ako želimo da nam optužnice ne padaju u sudskim procesima, jer ne treba zaboraviti brojne optužnice tamo gdje je golim okom iz aviona bilo vidljivo da je čovjek kriv. Ajmo zamisliti neko teško koruptivno kazneno djelo. Pale su iz procesnih razloga, jer optužnica nije bila sastavljena kako treba. Pa je onda javnost bijesna, jer imamo kriminalca na slobodi, jer imamo otuđena sredstva iz državnog proračuna, koja nikad neće biti vraćena. I imamo potrošene državne resurse na proces koji je dugo godina trajao. A sve je palo zato što optužnica nije bila sastavljena kako treba. Sastaviti optužni akt jedan je od najvećih izazova za svakog pravnika, koliko god on vrstan bio. A što mi radimo? Kakva je to država, ja vas pitam? I kud to vodi? I s kojim pravom uopće očekujemo rezultate od državnih odvjetnika? Ako u taj sustav regrutiranja osmislimo
da optužni akt, evo, kao jednu pravnu radnju koja se u postupku provjere pravnog znanja od strane vijeća prilikom natječaja, poziva, regrutiranja novih državnih odvjetnika osmislilo da kvalitetu tog akta provjerava, evo, u konkretnom slučaju to su Hasanbegović i Ermina Lekaj Prljaskaj. Mislim, teško mi je birati riječi i suzdržati se da ne kažem nešto vulgarno, nešto uvredljivo, nešto prosto, ali mislim da to nešto vulgarno, uvredljivo i prosto može izgovoriti svaki građanin ako i koliko takvih ima koji ovog trena slušaju ovu raspravu. Ali to je naše činjenično stanje i to je ono što se ne mijenja. Čak ni kada HDZ izgubi izbore i neka druga opcija dođe na vlast. Dakle, pozivam apsolutno sve koji misle svojom glavom i koji Hrvatskoj žele dobro, koji žele da se maknemo jedan korak naprijed, da prvom sljedećom prilikom o ovim pitanjima povedemo računa, da počnemo mijenjati kroj institucija. Ovo nisu lake zadaće. Meni je jasno da nam je potrebna i veća javna demokratska kontrola kako sudaca, državnih odvjetnika, tako i nadzora nad radom onih tijela koji njih kontroliraju. Dakle, konkretno nadzor nad radom Državnog sudbenog i Državno odvjetničkog vijeća. Ali to se može postići na druge načine. To se može primjerice postići time da imamo obavezno javno snimanje, javnost kod onih intervjua i razgovora s kandidatima. Ne fakultativno, ne može se ako će se htjeti, nego obavezno. Pa da se i javnost uvjeri zašto je neki kandidat dobio 10, 15 ili 20 bodova i zašto je Državno odvjetničko ili Državno sudbeno vijeće u toj bodovnoj listi, jer sad imaju taj prag tolerancije od 15 bodova između najboljeg i onog kojeg je odabrao. Pa da se vidi koji su to razlozi. Da i drugi protukandidati mogu se uvjeriti na svoje oči da je doista netko zasluženo dobio prednost. Evo, to je jedna mala razina. Nadalje, sigurnosne provjere. Bila sam protiv njihovog uvođenja. Smatram da je to teška zlouporaba i manipulacija i ubijanje neovisnosti pravosuđa, jer sigurnosnim provjerima dirigira izvršna vlast i uvijek će ih zloupotrebljavati u krive svrhe i krive metode. Ali sad kad već imamo zakon takav kakav je, onda predlažem da se obavezno uvede da zaključci sigurnosnih provjera budu dostupni kandidatima, odnosno da mogu doći do informacije što je sigurnosna provjera utvrdila i koji su razlozi zbog kojih je, eto, donesena odluka da sigurnosne zapreke za imenovanje postoje. Ovako kako je to sada zamišljeno, vijeće će reći postoji sigurnosna zapreka, koja, kakva, iz čega ona proizlazi, niko ne zna. Ne zna kandidat. Ne zna kandidat. Znate li što to u praksi znači? U pravosuđu koje je premreženo obiteljskim i drugim vezama. I koje kakvim lobiranjem za različite kandidate. I vratit ću se na ono što je rekao predstavnik predlagatelja kad sam upozorila da Hasanbegović ne može provjeriti je li neki kandidat sastavio dobru optužnicu ili dobar prijedlog za istražni zatvor. Rekao je, ali njegova uloga je tamo zanemariva. Nebitan je, jer imamo 7 drugih profesionalaca. Pa zašto onda Hasanbegović uopće tamo sjedi? Pitam ja vas. Sjedi on i sjede drugi zato što mogu lobirati za nekog kandidata. Zato što kao članovi vijeća mogu glasati za to da kažu a, sigurnosna zapreka, sigurnosna zapreka. Dakle, ako mi kandidatima ne omogućimo da dođu do podataka, kako je uopće prikupljena neka informacija o njima, koja ih to informacija kompromitira, mi smo zapravo dali oruđe tijelima u pravosuđu da koriste sigurnosne provjere kako bi eliminirali kvalitetnu konkurenciju u odnosu na onu za koju netko drugi lobira. I posljednje. Dakle, umjesto sigurnosnih provjera trebali smo ojačati sustav provjere imovinskih kartica. Nažalost, niti kad su dužnosnici u pitanju, a tako niti ovi pravosudni suci i državni odvjetnici, sustav imovinskih kartica u našem sustavu uopće nije kao koncept dobro shvaćen. Iako su imovinske kartice prije svega sredstvo očuvanja integriteta, povećanja povjerenja javnosti koja uvidom u nečiju imovinsku karticu može steći neki dojam o toj osobi, intencija je da se kontrolira početak i kraj. Intencija je da se vidi je li netko iskoristio javnu funkciju za bogaćenje koje ne proizlazi iz zakonitih prihoda. Dakle, sve smisao provjere imovinskih kartica nije u onoj administrativnoj provjeri, jesi li naveo sve nekretnine za koje već u zemljišnim knjigama piše da ih imaš, nego je smisao provjere s čim si platio tu nekretninu,
Takav sustav, takav model u Hrvatskoj još ne postoji, niti za nas političare, niti za suce, niti za državne odvjetnike. Ono što radi Porezna uprava je sporadično i nedostatno i ne predstavlja cjelovito zamišljen sustav. Amandmani koje sam predložila barem djelomično popravljaju taj nedostatak. Hvala. Hvala.